Planira se posjet premijera Plenkovića Srbiji, iako na posjet hrvatske zajednice susrešće se i sa srbijanskom premijerom, trebali i sa predsjednikom Vučićem, odnosno imali sve smisla bez susreta s njim? Dobro je da se razgovara, bilo bi dobro da se neko od otvorenih pitanja riješi, a što se tiče sugovornika, oni sa kojima mogu riješiti otvorena pitanja su dobri sugovornici. Ako je predsjednik Vučić delegirao nešto na premijerku, može i s njom. A treba li i s Vučićem svakako ili? Ne bih htio ulaziti u interne stvari srbijanske unutarnje politike, ali obzirom da je premijerka iz iste stranke kao i predsjednik države, onda neka s njom rješava, vjerovatno onako radi po njegovom nalogu. Stvar umjetničkog dojma. Dakle, dovoljno da se sastane sa premijerkom Brnabić, smatrate da nije potrebno da se sastane sa predsjednikom? Nije nužno. Ja mislim da nije nužno. Doista, ako se neke stvari želi riješiti, unutar Srbije postoji jasna hijerarhija. Ako je predsjednik Vučić naložio premijerci da nešto riješi, onda će se to riješiti obrnuto, tako nije. Ali vam mislite da to kod da on izbjegava susret sa Plenkovićem? Pa, već sam rekao da ne bih htio pretjerano ulaziti u srbijanske unutarnje političke situacije. Dakle, tamo je sada malo ovako zavrilo oko ovih prosvjeda i vjerovatno i predsjednik Vučić kalkulira o tome što će raditi, a što ne. Moguće je da se radi o kalkulaciji, ali nema nikakvih dokaza za to. S obzirom da je nedavno osvanula ova snimka sa Šešeljom na kojem se pjevaju četničke pjesme, koliko je to zapravo ona jedan odmah ka nekom kvalitetnom razgovoru? Svakako ne pomaže da se uspostavi konstruktivan dijalog i to je to. Imamo i ovdje situaciju gdje je pokušano skinuti hrvatsku zastavu nedaleko od Knina, ni to baš ne ide u prilog. Ali to nema veze s time, dakle ne bi to miješao, dakle to je nešto što je napravio pojedinac koji će zbog toga biti kažnjen. Takve stvari ne treba dovoditi u međudržavne odnose. Neko je nešto napravio, bit će zbog toga kažnjen, nije bilo veće štete po materijalne i za ljude, prema tome to bi trebalo biti na toj razini. Isto bi se vjerojatno dogodilo i u Srbiji. Financial Times piše o tome kako je vlada pritiskala Allianz fond da ne odustane od kupnje udjela Fortenove. Kako gledate na to i činjenica je sad da ispada da nitko neće kupiti, da bi to sve onda mogao kupiti Pavo Bujnovac, da ono neće pojedinačni. Ali kako gledate na ovo da je vlada da se Financial Times? Ja očekujem od premijera da ovaj iz Financial Timesa proglasi ljevičarima i nekom ko je protiv vlade i ko ne razumije njihove uspjehe. Mene od vlade, a posebno nekih njegovih članova, nekih njezinih članova, ne bi ništa iznenadilo, pa tako da i ovo spada u ono ništa na što ne smije iznenaditi. Vjerujem da će se o tome očitovati prvenstveno predsjednik vlade, članovi vlade koji su eventualno u tome sudjelovali, pa ćemo biti pametniji i znat više. Ali što se tiče pitanja Agrokora, Fortenove, grupe Borg, dovoljno je skandalozan način donošenja i pripreme zakona, da ovo samo još jedna kapljica koja pomaže tkati taj slap koji smo već vidjeli. Ali